Hrvatsko narodno kazalište u Mostaru utemeljeno je 22. septembra 1994. godine. To je prvo profesionalno pozorište hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Dana 30. januara 1996. godine položen je kamen temeljac za novu monumentalnu zgradu ovog pozorišta. Od tada, svojom željom za promocijom kulture i osvještavanja ljudi o sreći i problemima, kontinuirano pune dvorane. Dakle, ja sam u kazalištu od 94. na 5. kada sam napustio demobiliziran ratno kazalište Hrvatskog vijeća obrane. U tim je paralelno je tada formirano Hrvatsko narodno kazalište u Mostaru. Prvo vrijeme bili smo smješteni nigdje. Onda smo dobili jedan mali prostor iza Kosače i 2000. su zakopani temelji i onda izgrađena ova lijepa dvorana, lijepa pozornica, čekamo da se nastavi graditi dalje, ima jako lijepih obećanja. Naime, kazalište je nedavno primilo financijska sredstva za daljnju izgradnju, proširenje kapaciteta, poslova i projekata, ali ono što je bitno i za proširenje ansambla. Njirić ističe kako je sa novom 2016. godinom napunio 40 godina profesionalnog rada, te da za godišnjicu planira jedan režisersko-glumački projekat. Prijedlog je Umjetničkog vijeća i uprave i mene, ja bi to trebao režirati kao svoju neku obljetničku 40-godišnju profesionalnu obljetnicu umjetničku. Da budem igrali jednu, da budem radio, režirao i glumio u istoj predstavi, kao to je nekako moj obljetničko, da dobijem zlatni sat, da bih mogao režirati Meštra Nedjeljka Fabrija, to isto je na jedan komad u kome se ljudi mogu prepoznati i sebe i današnjicu, jedna vječna tema. Vjeruju kako će sljedeća sezona biti uspješnija od protekle. Čvrsto vjeruju u pozitivne promjene te ističu kako su napravili korake koji će biti primijećeni u gradu, što uzimaju kao kreativni izazov. A sa izvrsno odrađenim predstavama kao što su Sve o ženama, Vanja, Sonja, Maša i još jedan, Čik Lit, Ajmo na fuka te Brat magarac, to je i nedvojbeno